Obitelji palih hrvatskih vitezova, nestalih u vihoru i magli rata, visoki gosti, braće i sestre, Hrvatice i Hrvati. Tako ne oslovljavam ljude u Hrvatskoj, nego samo tamo gdje Hrvati žive izvan Hrvatske. 3 godine je prošlo od kad sam prisegnuo Hrvatskoj državi i hrvatskom narodu i ovo je prvi puta da dolazim u ove krajeve. Bio sam dosta u Bosni i Hercegovini, ali uvijek u Hercegovini i u Srednjoj Bosni. I sada ovdje prvi puta govorim ljudima koji će za nekoliko sati ili predveđe odavde otići i ovdje ne žive. Neobičan osjećaj, ali opet lijep. Odlikovao sam 103. brigadu HVO-a zato jer to zaslužuje, zato jer je za to bilo vrijeme davno i zato jer je njihov doprinos nezaboravan, velik. Teško ga opisati riječima, poginulo je 650 ljudi, poginulo je preko 100 vaših suboraca muslimanske vjeroispovijesti, muslimana, danas bi se zvali Bošnjaci. Čini mi se da, i to sa žaljenjem i pomalo tugom konstatiram, ne drže previše do toga, to je velika žrtva. Ona je data za obranu doma i države Bosne i Hercegovine, čiju himnu smo ovdje sada slušali, sa jednakim respektom kao i našu Hrvatsku. To treba naglasiti. Dakle, mi znamo šta je naše, tuđim za tuđim ne posežemo, ali znamo šta treba braniti. Hrvatski narod u Bosni i Hercegovini je prošao svakako nakon rata i tokom rata. Daytonski sporazum je neke smirio, a neke je duboko razočarao kao vas. Ali drugčije nije išlo. I mislim da je bitno radi hrvatske sloge općenito da neke stvari podvučemo i da ih zaključimo ako je to moguće. U Hrvatskoj, u hrvatskim kuloarima, kavanama, birtijama, političkoj čaršiji, zagrebačkom korzu, kad se spomene Posavina, onda će većina ljudi, naročito oni koji s tim veze nemaju, reći to je bila izdaja. To je prodano, to se moglo braniti. Ja, kao danas predsjednik, a sutra nešto drugo ili ništa, ili zavijen u ništavilo, što nas jednog dana sve čeka dok nas ne zaborave, ja mogu reći da to ne vidim uopće tako. Čudo je da se Posavina i Derventa branila nekoliko mjeseci. Čudo. Sa tako malim naoružanjem, sa tako malim sredstvima, tek priznata država koja je preuzela ogroman rizik da ovdje bude prisutna, jer ovdje su se borili ljudi iz Hrvatske. To nije bila jednostavna odluka i bila je politički vrlo problematična i Hrvatska je tu dosta izložila sebe, odnosno ljudi koji su je vodili, Tuđman i njegovi suradnici. I na tome im treba dati priznanje. Netko može biti član stranke, netko može biti glasač, ja nisam bio, ali to su bile ispravne i nužne i jedine moguće odluke. Tadašnji neprijatelj, protivnik, u svakom ratu je netko neprijatelj, tada su to bili Beograd, prije svega Beograd i bosanski Srbi, su bili puno jači. Od jačega, neusporedivo bolje naoružanoga, nije sramota izgubiti. I zato ovo nije bila izdaja, nego herojska borba jednog malog broja ljudi, opet gledajući cjelinu malog broja ljudi koji je dao sebe, izložio se, u velikoj mjeri poginuo, bio ranjen i onda kad se više nije moglo. I kad je čudo da se branilo koliko se branilo, otišao u Hrvatsku. Danas se ovdje okupljate i nakon današnjeg dana ovdje će ponovno nastupiti jedna tiha tuga, praznina i jedan privid, a privid nije laž. Privid je važan u ljudskom duhovnom životu. Privid prisutnosti koje čuvaju duhovni pastiri, katolički svećenici ovog naroda ovdje kojeg u stvari nema. Daytonski sporazum je i dalje važan, bez obzira na Posavinu i Derventu. On čuva i jamči ekvilibri, ravnotežu u Bosni i Hercegovini i status Hrvata. Na prvom mjestu je predsjednik sam Hrvatske države, koja je država hrvatskog naroda, Srba i Bošnjaka. I kogod ga dira, i kogod se zanosi i zabavlja idejom da nešto majstoriše oko njega, nije na našoj strani. I suprotstavit ćemo mu se. Ne silom,
jer za to više vremena i okolnosti nema, ali jasnim stavom i drskim odgovorom. Kad samo to preostaje. Čestitam još jednom i izražavam najdublju zahvalnost Titanima, na čijim ramenima svi mi u stvari stojimo. Da nije bilo njih, danas ne bismo imali o čemu pričati. U Starom Zavjetu, u Bibliji, u Eklezijastima, to bi bilo propovjednicima, počinje jedna pjesma, jedno obraćanje na način: za sve postoji vrijeme, za svaki posao pod kapom nebeskom pravi čas. Vrijeme života, vrijeme smrti, vrijeme ljubavi, vrijeme mržnje, vrijeme sjetve, vrijeme žetve i tako dalje. Mi moramo sebi postaviti odgovorno i jasno pitanje u kojem vremenu želimo živjeti i za što su ova vremena najbolja. Vjerujem da su to vremena mira, razumijevanja, suradnje, strpljenja, ali isto tako i svijesti o vlastitim interesima i otporu da nas se uvuče u sukobe i u razmirice s kojima nemamo veze, jer mali smo narod i moramo se prije svega brinuti o sebi. Ovo je vrijeme za nas, za naše interese, uz poštivanje, maksimalno poštivanje interesa onih koji nas okružuju i s kojima živimo. Velike stvari rješavati ne možemo. Imamo državu koju su stvorili ljudi koji ću danas, to mi je posebna čast, odlikovati. Živjeli domovini vjerni.